Naši gosti u studiju ovoga jutra, gospoda Demo Beriša i Nebojša Krstić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, vam i gledajte. Raspravili smo u hodniku, pitam ja Demu, primali dinare, on kaže još koji dan, još koji dan, je li tako? Pa da, ali prvo još koji dan... Pa dobro i mi, evo i Nebojša, prima dinara, ali ipak evro je evro. Mi hoćemo u Evropu, pa kada da će biti zajednička valuta, tako da... Tako da, što se tiče onoga što je tebi krajnji cilj bio, bit će sigurno će biti i dalje na upotrebi dinar. Koliko će i po kojim kursu i kako će se to odigrati, to ćemo vidjeti. Ali sigurno da će dinar ostati u upotrebi i dalje. Ja na kraju mislim da će nas upropastiti dinar. Svi će biti na evro, a jedino kod nas. Mislite da će ostati, a Kvinta će pobediti Kurtija i SAD. I sad, da li da mi verujemo, važna briga Kvinte za Srbe, ambasadori moćnih zapadnih država traže od Kurtije da odloži uredbu o dinarima, o ukidanju dinara, predlažu platni promet, uđe u dnevni red Beograda i Prištine, to je ušlo, to je sve regulisano, nema tu ništa. Puno ima pitanja oko toga koje će se raspravljati i kako će se raspravljati. Ja verujem da će se sve više i više odugovlačiti jer nije u interesu da se ta pitanja reše kada se tiče onoga što vodi gospodin Kurti. Videli smo juče, njima je bitnije bilo juče da u sljedeći 100 dana Tauland Džaferi bude predsjednik vlade Makedonija, a ne ono što se događa i što od životnog značaja ljudi na Kosovo. Tako da... Kada se tiče Kurtija, on je ušao u fazi, pripremnoj fazi za nove izbori. Evo, jutros mi govorimo na našim zvaničnicima, razni međunarodni pregovarači, ja ne znam, Nebojša, da si bio ti savjetnik predsjednik, tada su govorili, kaže, vi budite malo kooperativni, inače i proći ćete kao Severna Makedonija, vi ćete... Tad nije postojala, u moje vreme nije postojala Severna Makedonija. Pa dobro, to se zvala Bivša Jugoslovenska BRJ, koju državu jedino Srbija priznao. I sad kažu, vi ćete proći kao oni, već tad su bili podeljeni na dva dela, izbio ustanak Albanaca, OVK u Makedoniji vodio je Džaferi koji je bio predsjednik parlamenta, sad je predsjednik vlade. Mi smo u jednom času imali Albanca na čelu Crne Gore, Abazovića, čak ovdje ima neki koji traže da Kurti bude na čelu Srbije. Ima raznih. Ne, pa nije, ja mislim... Čekaj, oni će smiriti i neće dok Albance ne postave na čelo svih zemalja. Nemam ja ništa protiv. Nemam mi ništa protiv Albanca. Ako su Albanci sposobni, budu i Albanac, bude šta god. Nego je problem što je ovaj u Makedoniji bio šef, vođa terorističke jednog pokreta koji je direktno ubijao policajce, dakle. I to nije bilo tako davno. I sad, očigledno da albanske partije određuju koja će makedonska partija biti na vlast. To je već demokratska igra, ali je ovo poruka direktna, isplati se biti terorista na Balkanu. Mislim, to je loša stvar. Ne zato što je Albanac taman posla, nego zato što je to poruka. Dakle, isplati se biti terorista, jer će vas stići nagrada kad tad. Nisu tu, nije problem nacionalna pripadnost, konkretno kada se tiče Makedonije, nego je problem u vođi jedne od ključnih partija, Ali Ahmetija, koji ne znam koliko je naš prostor imao prilike da vidi juče taj proces izbora i sve ono, i izjavu Alija Ahmetija koji je juče već izišao sa novim zahtevom da se ukinu granice između Republike Albanije, Makedonije i Kosova, što opet se uklapa... Evo, Kurti je dolazi u Tetovo i kaže on je predsjednik Albanije. Uklapa se u njegovu koncepciju Albina Kurtija i znači sve se tu nešto odigrava, a nešto prolazi ispod, ja bih rekao, radara. Niko juče nije reagovao na tu izjavu gospodina Ahmetija, a bilo kakav događaj i bilo kakva izjava da se to govori o Beogradu... Da oni priznaju Severnu Makedoniju, bivšu Jugoslovensku Republiku, nego oni hoće da otcepe jedan deo. A tomu je, Ali Ahmeti je bio osuđen, jedan od onih koji su svojevremeno u velikoj Jugoslaviji, dok se to vodila takozvane trojke, jedna od ti trojki po tadašnjem neprijateljskom, jer se u to vreme vodilo kao unutrašnji neprijatelji, bio je jedan od grupe u kojoj je učestvovao i gospodin Ali Ahmeti. On nikada nije odustao od svoje teorije o tome i eto, na kraju je lagano i došlo do toga. S druge strane, gospodin Džaferi je bio oficir JNA. Nemojte zaboraviti tu činjenicu da je on jedan od školovanijih ljudi koji je došao i kada je ono što vi govorite, kada je preuzeo komandu nad OVK-om, je zaista to sa dosta žestine uradio. Da li je sad u međuvremenu, njemu se juče isto tako zameralo što nije otišao da oda poštu palim borcima OVK. Pitanje je sada u ovih 100 dana koliko će on uspeti i šta će uspeti da uradi, ali je sigurno jedno da Makedonija ulazi u jednu fazu potpuno drugačiju životnu nego što smo imali prilike da vidimo, jer s jedne strane imamo zahtjeve. Ali svih izbora podnosi vlada ostavku, pravi se tehnička vlada, to je bilo i prošli put kad je praktično srušen Gruevski, kad je Zaev došao na vlast, pomogli su mu sa nekim prisluškivanim razgovorima, pa onda kad je bio onaj referendum, iako izašao 20% nešto, oni su rekli uspeo referendum. Nema već. Dobro, ma uspe i kad ima 3%. Pa evo, vidjeli smo na severu Kosova. Nego ovdje je zanimljivo što ti imaš da kad se pomene Otvoreni Balkan, tu se mršte neki, jel? Nego ne smiju, Amerikanci podržavaju, Evropljani se mršte, ali ne smiju oni sad javno kažu ne dolazi u obzir, to kažu teta teta. I sad za Otvoreni Balkan koji predstavlja relativizaciju granica, slobodni protok roba i tako dalje, to je problem, ali stvaranje Velike Albanije koje je očigledno i, kako bi rekao, već bode oči. I koji su u etapama sprovodi. Oni čak više i ne kriju, slobodno govore o tome. Dakle, to ne predstavlja ovoj Kvinti koja je sad zabrinuta zbog platnog prometa. Oni su zabrinuti, jel? A nisu bili tobože obavešteni. Ne znaju, nisu sigurni da će gospodin Kurti da ih uvaži. Oni su rekli da... Znači, jedna ovako, kako bi rekao, prilično... Ali to je svet u kome živimo. Dakle, to je ono što... To otprilike liče, no, sve smo uradili, eto, nismo mogli, eto, došli smo do toga i to je u stvari ono kada oni dovode status quo. Status quo jeste, ali mu na svakom slučaju svugde mu dozvoljavaju da putuje. I dodaju mu nagradu i vizni režim i ulazak u Savet Evrope. Raketne bacače, džaveline. I oružje, dakle, svaka nagrada je njemu stigla. Sad, danas je Miroslav Lajčak, evropski posrednik za razgovore o Kosovu u Beogradu, sutra ide u Prištinu. Evo, posle dužeg vremena se obnavlja taj dijalog. Bilo je tu dramatičnih situacija. Ne bi ja trčao pred rudu baš. Mislim, sa Lajčakom nismo nikad prekidali dijalog. To je sigurno, niti on s nama. On je čovjek kurira, on je jedan... koji rekao, odlično zna srpski, zna prilike izvanredno, dugo je na Balkanu u raznim funkcijama. Bio je i visoki predstavnik u Bosni. Jedan ključni ljudi za nezavisnost Crne Gore. Dakle, da on zna ovdje sve šta se dešava i nije zlonameran čovjek, ali nije neko ko donosi odluke i to je jednostavno tako. Ali treba s njim naravno razgovarati, može tu da se izvuče neka korist za Srbiju. Šta ti idemo očekuješ? Hoće da bude obnovljen razgovor. Videli smo, na nižem nivou se razgovara u Briselu, ali se ništa ne pomera ko zna od kada. Pa ne, jer je cilj Albina Kurtija i kad je došao na vlasti zapravo raskid svakog razgovora sa Beogradom i da se ne postigne ništa što bi bilo korisno za Prištini i Beograd. I on praktično na silu uzima deo po deo ovlašćenja. Pa vidjeli smo sada zadnje, nije mu bilo dovoljno to što je uradio na severu, pa je otišao i u opštinu Gora, u Dragašu konkretno. Gde žive Goranci. Gde Goranci. Znači sve ono što on očekivati je... Da će poslednji trag Srbije na Kosovu biti srpska ambasada. To je gospodin Smećlja izjavio. Vidimo mi zapravo on kada je otišao da sruši ta 2 bilborda, nije to prvo posao 2 ministra da iziđu da to ruše 2 bilborda. Da li je to njihova simbolika da Vučićeva slika i Putinova slika ne stoje više tamo, a to je posao komunalnog nekog policajca, koliko ta 2 bilborda nisu imali takozvanu upotrebnu dozvolu građevinsku. Mislim, to su smešne situacije s jedne strane. S druge strane, oni više... Ja očekujem ovih dana, kada je u pitanju dinar, da će oni vršiti sada pritisak i na osnovne i srednje škole i Univerzitetu u Mitrovici da se i tu počne mešati i da je to zadnje, znači, faza gospodina Kurtija kako će u svakom slučaju sve što ima veze sa prefiksom Srbije da se to istera sa Kosova. Ali evo, zašto su neke predlozi da to ne može da bude državni univerzitet, nego privatni, pa da privatne srpske firme mogu, a da država Srbija nema nikakva... Taj univerzitet je bio izuzetno koristan i mogo je napraviti ono što nisu nikako mogli drugi da urade. Ako smo imali problem koji se tiče odnosa oko priznavanja i nepriznavanja diploma, mogo je taj univerzitet u Kosovskoj Mitrovici da bude ta spona i obzirom da već funkcioniše na toj teritoriji i najbolje poznavac i programa i svega onoga što znači tu je moglo biti izuzetno koristan. Iako on uklopljen u sve razgovore i dogovore koji iz Brisela i... Mene više brine jedna druga situacija u ovom konkretnom slučaju. Pored te u Makedoniji, ono što su pokušali da urade i što rade gospodin Kamberi i gospodin Ugljanin u Novom Pazaru. Pred 2 dana opet su imali su jedan zajednički sastanak u novoj kancelariji Nacionalnog savjeta Albanaca koja je otvorena u Novom Pazaru. I ponovo oni tu podrivaju... Da treba Sandžak uključiti ne Bosni i Hercegovini, nego Kosovu. I da su oni nisu Bošnjaci, nego su Albanci. Što je za njega tačno, jer on je etnički Alban. Jeste, on je iz severnog dela Mitrovice, bošnjačke mahale. Tako da on, stalno kad mu treba neka fotelja, on nađe zashodno da tu dođe, da bude remetilački faktor. I tu treba sada tražiti situaciju da zaista on mora da shvati svoju odgovornost, jer džaba i gospodinu Ljajiću i bivšoj partiji sada Zukorlića mlađeg koji vode... Oni u ovom trenutku pokušavaju da okrenu politiku ka Beogradu u smislu suživota, a onda se on pojavio kao predsjednik Nacionalnog savjeta Bošnjaka koji se zdušno druži i pokušava. I on ima predstavnika u parlamentu. I pokušava i dobio je sada predstavnike ponovo, ali s druge strane taj bankomat koji je instalirao gospodin Kurti u Novom Pazaru, on sasvim ozbiljno PIN kod koristi i u svakoj čorbi on Mirođija i tu ulazi zajedno sa Kamberijem i videli smo dok se drugima zabranjuje da političkim predstavnicima iz Beograda da posete Kosovo, gospođa Sinani koja je savjetnik gospodina Kurtija, ona slobodno podriva sve ono što je normalno, između ostalog sad su aktivno krenuli na Novi Pazar. E sad... Meni se dopalo, izvinjam se, to što su Srbi na neki način politički anzovali. Sad su ova peticija koju su potpisivali bi se jako dopala. Jer to je bio jedini način da se smene ovi predsjednici. Kurti priželjkuju u stvari nasilje. On bi volao da Srbi se okupljaju, da prave nered. To je onda odličan povod da dolaze ovi naoružani, da to uvode red. A on na peticiju nema dobar odgovor. Na jednu mirnu peticiju građani dođu, potpisuju. Dakle, pošto on demonstrira to... I u skladu sa zakonom, toliko i toliko... Čitav aparat, taj njegov Kurti, taj lobistički od Britanije, nada je govori o tome kako je to demokratska mlada zemlja, kako ona primer demokratije na Balkanu, kako je to primer poštovanja ljudskih prava. I onda je u stvari najbolja borba Srba koji mogu da učine u svoju zaštitu nije da izađu na napolje i da demonstriraju i da protestuju, nego upravo to, peticije, te neke građanske inicijative na koje on ne može da koristi silu, a ne može ni da ih ignoriše. Možda sklida ovaj šator koji je bio tamo gde su se oni potpisivali i gde su dolazili ovi ljudi što su izbačeni iz opštine, Srbi. On može da skloni taj šator jer navodno je ruži grad ili ne znam šta, ali ne može da spreči tu peticiju, ne može da je pocepa, ne može da je poništi i tako dalje. To su dakle te... Srbi treba da što više koriste te građanske takozvane inicijative, mirne i demokratske. Svaki takav postupak njemu upravo i daje, što bih ja rekao, unutrašnji nemir, jer nema odgovor na ta pitanja. Apsolutno. Jer on je hteo da posle Banjske proglasi Srpsku istu terorističkom organizacijom, da je zabrani. To je bio plan. A kako ćete vi kad neko skuplja peticiju za smenu, a vi kažete pa to su teroristi. Kako teroristi, ljudi peticiju, svaki dan u Srbiji imate peticiju za nešto, ili bilo gde na svetu ljudi. To svakoga dana potpisuje. Kraj krajeva njegova vlada je donela tako upustvo da se na takav način može. I oni nisu očekivali. Rješenje je bilo ili da podnesu ostavke sami predsjednici opština koji su nelegalno izabrani. To je bio jedan častan čin, da su predsjednici opština bili časni ljudi. I to bi odmah bilo rešeno. Ali to je nasilno. Mi smo zaboravili da je on te predsjednike zapravo policijskim snagama uvedeni su u zgrade. A dobro, ali oni čekaju naravno Kurtijev mig. Dakle, ne kažem ja da nisu oni časni. Oni su, kako bi rekao, službenici koji su postavljeni. Ne mogu oni, nemaju autonomnu mogućnost. Da, ali su službenici. Oni nisu legitimni predstavnici bilo čiji, nego su službenici Kurtijevi. Tako da se tako i ponašaju. Merama postavljene, ja bi prihvatio tako, ali ovdje kao demokratski izabrani. Ne, nije to za prihvatanje, nego oni nemaju autonomiju integriteta svog ili odlučivanja. E sad, niko odavno ne spominje Scholz-Makronov plan. Očigledno da će, dok ne izađu Amerikanci s nekim planom, teško da će... Ili dok neki plan ne nazovu... Mada su i za ovaj plan govorili da oni stoje iza toga, ali nisu se baš potpisali. Prihvatili su Scholz-Makronov plan, ali u trenutku kada je ostala ta famozna tačka 7 u kojoj je bila direktna veza vlada Republike Srbije sa budućom zajednicom srpskih opština u finansijskom smislu, gde je mogla da direktno učestvuje u finansiranju i u... Da to legalno bude sad. Na legalan način, onda kad su shvatili to, onda su svi se odjednom... Ali Amerikanci nisu imali lošu reakciju na to finansiranje. Oni su čak govorili da to možda bude korisno. Ali je bila zanimljiva izjava gospodina Stana koji je rekao pre nekoliko dana da gospodin Kurti koji se dičio sa time zapravo da on i nije sastavio taj plan, nego da je to plan Evropske unije bio. Govorili su da je Edi Rame, da je... Dobro, svi su učestvovali pomalo u tom kreiranju, ali je zaista na kraj krajeva on imao određene i pozitivne stvari u tom planu. Apsolutno, pa to je Vučić istog dana rekao da tu ima stvari koje mi apsolutno prihvatamo i koje su za Srbiju prihvatljive. A ono o čemu nije možemo da razgovaramo. On je to rekao i u Ohridu, pa se ga pozivaju na to šta je pristao, šta nije. A on je to rekao, ja mislim, jedno 5 puta i to doslovno od tačke do tačke. I to je rekao i ovo. Išao je govorio šta je prihvatljivo, šta nije. Dakle, nije krio on u tom smislu. Taj plan je sasvim bio koristan u svakom smislu, tako da... I trebalo je nastaviti dijalog. Ali ovo ne odgovara, Kurti u ovom trenutku ne odgovara, jer u trenutku kada je on shvatio da njegov rejting i njegove partije je u ozbiljnom padu, onda se on drznuo i stao sa time i pokušava da... Jeste, i doživeo je da od 1. do 15. ovog meseca, pošto smo još u dinarskom tog mesecu, zvanično, po zvaničnim kosovske policijske službe podacima, 635.000 Albanaca s Kosova je otišlo u svet. Prema tome, postavlja se pitanje šta će se doći. Ima 300.000 ljudi koji su podnijeli zahteve za putne isprave, nove putne isprave. Pitanje je šta će se dogoditi do kraja godine i koliko će uopšte na spavanje građani imati. To je izuzetno teška situacija. Kurti je pokušao da popusti i u Briselu i na Ohridu i sećamo se onih velikih demonstracija protiv njega kad su bili grafiti Albin, zajednica, ismejavali su ga, otišao je da dobije nezavisnost Kosova, vratio se sa zajednicom srpskih opština i od tada on ne popušta, nego radikalizuje. Stvoreno je potpuno političko mišljenje na prostoru Kosova u ovom trenutku da je on ipak prihvatio sve to čutke, da to ne obeladanjuje, ali da je prihvatio to svi. Svi njegovi politički oponenti ga na toj liniji i gađaju i o tome se raspravlja. Sad, šta je istina o tome? Njegov prvi pretpostavljeni rode, nemački ambasador, zna najbolje, više nego američki. E sad, čije izjave da slušamo? A koji glavni konkurent politički? Ko njemu može sad da doaka na Kosovo? A Demokratski savjez Kosova i dalje je u ovom trenutku najozbiljnija partija koja bi mogla u sadejstvu sa Demokratskom partijom Kosova i Alijansom za budućnost Kosova. A koja ličnost bi bila? Pa Abdiđiku bi mogla da mu parira u... Abdiđiku je trenutno jedan od ozbiljniji političara, mladi kadrova koji bi mogao... Ili Krstići koji je... Memli je, ali Abdiđiku je sigurno jedan od onih koji bi mogao... To je nova generacija. Njega moraš da zoveš Mariću i Ćirilicu. Pa normalno. Zašto da ne? Da mu daš podršku. Pa normalno. Imao bi neka ruši Kurtija. Pa zašto da ne i Kurtija, zašto ne, kad sam Haradina i Kurtija. Kurti zdušno ruši sam sebe. I tu mu ne treba smetati, apsolutno. Treba ga pustiti nekada. Kad bi još bio kod mene, to bi mu bio kraj. Pa onda zovi njega, znaš, nešto od ta dva. Ako mu 600 nastavnika podnelo zahtev za neplaćeno odsustvo, izvinjam se, za neplaćeno odsustvo, onda je jasno šta mu se događa. I sad i Albanci, a ne samo Srbi, vide da je život na takvom Kosovu nesnošljiv, iako se Kurti hvali da je šampion demokratije, ljudskih prava. Jeste, ali ta laža demokratija se ne sipa u traktor. Iz takve zemlje se beži. Nije prosperiteta, nema... Da, ali glavne sisteme na Kosovu kupuju Turci. Nema on šta više da traže. Ako je mrežu kupila turska kompanija, ako je distribuciju struje radi je turska kompanija. Pre nekoliko dana su privatizovali najveći mlin u Zrze koji je 350 do 400 tona brašna svaki dan mleo. Znači Turci su ti koji svakodnevno ulaze i sve što vredi kupuju, tako da on postavio se pitanje... Šalju oružje, kupuju resurse. To su ti naši prijatelji. Možda za one dronove uzimaju te fabrike, da oni... Menjaju, pa da. Menjaju, naturalno. Ali nemoj zaboraviti da gospodin Kurti, kad je došao na vlast, prije nego što je preuzeo drugi put vladu, imao izuzetan blizak sastanak sa Antalajem, koji je bio komandant Zeničke brigade u Bosni, tako da taj njegov radikalizam nije u kom trenutku ne sme da se pusti. Ne, jer imao je on direktno i finansijsku podršku Turske, odnosno tog radikalnog dela turskih partija. A to je sad zanimljiv odnos, ja mislim, da imate Nemce koji sad dominiraju preko Kurtija, Amerikanci koji bi to trebali da drže ipak, jer su vojna sila koja je tu prisutna, najsnažniji, a imate Tursku koja je to u stvari ekonomski. Kao regionalna sila. I sad vi u stvari na Kosovu imate sukob Nemačke, SAD i Turske. I ako to nema ništa, to je sve ispod stola. To je šutiranje ispod stola, dok iznad stola oni svi su u NATO, svi sarađuju, svi su... Evo sad najavljuju da će... Međutim, ispod stola je ozbiljno šutiranje tu i gaženje po... I tekako, sada ponovo postoje određene informacije da se za Defender 25 pripremaju. Zapravo, ja ne vidim to kao tu pripremu, jer je pre nekoliko dana kada je Albanija preuzela prve helikoptere od Amerikanaca koje su kupili. Ista takva jedinica, samo bez opreme, je stacionirana od 50 pilota na Kosovu kao FOL u sastavu NATO snaga. Međutim, čini mi se upravo ispod stola što vi kažete, priprema se nešto novo, jer će oni se odlučiti da određen broj pripadnika KBS-a pošalju malo u Ukrajinu na treninge, jer im treba ta, jer oni direktno ne učestvuju sami, ali poslaće ove, a oni će svoje ljudstvo sačuvati na prostoru Kosova. Hvala najlepše. Znate kako je ovdje ispod stola stano, ja svaki put čukam oko Marića ovdje u stolicu, da moramo da završimo, da probijamo. I mi ovdje ispod stola. Ali onaj prethodni studio je bio mnogo jednostavniji, bio mi Marić bliže. Ovdje kada Marić počne da priča svoja razmišljenja, svoje dojave sa pijace, ja ne mogu ga dohvatim da na vreme prekinem, ali moram da prekinem ovaj razgovor zato što je vreme da idemo na EPP. Hvala najlepše. Hvala vam na pozivu.